Mislili ste da je najveći strah naših vladajućih koronavirus? E pa ne bih se složio. Evo i zašto. Maske u trgovinama, maske u javnom prijevozu, maske u rađaonicama, maske u redu za banku, uskoro maske u planinama, parkovima i u vlastitom toaletu, ali maske na stadionima ne. Onih par kola u listopadu kad je na utakmice mogao doći određen broj navijača, navijači ne da nisu morali nositi zaštitne maske, nego nisu ni smjeli nositi zaštitne maske. Maske su propisane na otvorenome gdje se ne može držati potrebna distanca, ali ne i na tribinama, jer se po odredbama Zakona o sprječavanju nereda na sportskim natjecanjima maskiranje lica kapom, maramom ili na drugi način radi prikrivanja identiteta smatra protupravnim ponašanjem. Ne daj ti ga Bože da neki navijač u vrijeme rušenja svih rekorda zaraze zapali bengalku ili možda još gore povikne nešto neprimjereno odjelašima u ložama i foteljama, pa da ga se ne može identificirati i kazniti jer im je okvario domjenak na poluvremenu. Bolje skupit koronu od koje je u Hrvatskoj umrlo 600 ljudi nego li upali bengalku od koje je na stadionima u Hrvatskoj umrlo 0 ljudi. Logično. Žena u rađaonici mora nositi masku iako joj je disanje poprilično otežano, koliko sam se uvjerio iz prve ruke. A navijač ne mora. Eto koliko se noge tresu našim vladajućima na sam spomen navijača. Navijači su pokretali ratove i revolucije, bili su nagovještaj društvenih promjena u brojnim zemljama i borci za ideale. Navijači su strastveni, borbeni, spremni za žrtvu. Svakog tjedna izdvajaju svoje slobodno vrijeme i novac za voljeni klub. To je neka iracionalna ljubav koja je često puna razočaranja, tuge i neuzvraćene ljubavi. Ali njih to ne sputava, dapače, onda grizu i vole još jače. Eto zašto ih se bojoni svrha više od korone. Korona će se kad tad obuzdati cjepivom, ali cjepiva za iracionalnu i ludu ljubav nema i niti će ga ikad biti. Teško je zaljubljenog čovjeka staviti u sterilne okvire koji pašu određenim interesima. Naravno, pod navijač ne mislim na one proračunske gledatelje s plaćenim ulaznicama i putovanjima par puta godišnje. Njih nazovimo pravim imenom. Javni turisti. Ali mi se u današnjoj epizodi nećemo baviti problemima navijača, jer bi emisija trajala tjedan dana. Već ćemo ispitati sintagmu navijač-katolik. Vjerujem da je nemoguće spojiti dvije strastvenije i zaljubljenije riječi od riječi navijač i katolik. I navijač i katolik, ukoliko su autentični, izgaraju, bezuvjetno vole, svjedoče i žrtvuju se za svoje ideale. Može li se biti strastven i zaljubljen navijač, a ujedno i praktični katolik koji strastveno i zaljubljeno svjedoči Krista? Ostanite uz nas!